E, tata. Daj, tato, trebam te... Dobro, strpi se malo, čekaj malo. Daj, trebam te za pjesmu, za band, te trebam. Trebam mi pjesmu za band i mislim da mi je full bitno. Šuti, samo šuti, šuti moj dječače glupi, jer ta tvoja glava mala, dobra je samo kada spava. Hvala. Eto ti pjesma. Hvala, stari. E, tato, daj, tato, trebam te za pjesmu, za band te trebam za pjesmu jednu, daj malo. Dobro, dobro, čekaj. Čekaj malo. Ali bitno je za pjesmu, trebam pjesmu za band, trebam i... Šuti, samo šuti, šuti moj dječače plavi, jer tvoja glava mala, dobra je samo kada spava. Ne, zubro, prostim.